Zdravo dragi moji, evo mala šetnjica nakon posla. Danas sam bila na jednom kursu programiranja robota i zato sam uspjela da vidim sunce, evo, bar pola sata nadam se. Ovo je pored jedno jezero koje je vještački napravljeno pored Skanije i prelijepo je, iako je vještačko. Duva jak vjetar, ali je sunčano i ja obožavam sunce, valjda zato što ga rijetko kad mogu da vidim ako se ne pojavi za vrijeme vikenda kada sam slobodna. Inače, toku sedmice je teško. Ja dok na posao, ako radim drugu smjenu, dok malo kući pospremim to što je potrebno i onda vrijeme ići na posao i tako. Ali takav je život. Niko ne može da ugrabi sve ljepote. Neko ima priliku da uživa u ovome, neko u onome. I mnogo je do nas kako rasporedimo stvari i da li sebi dozvolimo da nekada uživamo. To je to. Želim vam lijep dan, lijepo večer. Ja ću da nastavim da uživam u ovoj prelijepoj prirodi. Pozdrav i čujemo se.